Dobar dan vsem, dobar dan iz strani Slovenske gospodarske zveze v Celovcu. Znači, mi smo gospodarska komora koja se nalazi u Austriji, u Klagenfurtu, u Celovcu, kažemo mi Slovenci. Baš smo ono veseli da smo uspostavili ono super surađivanje sa gospodinom Sorićem. Pozdrav je vama i danas je sa nama Tamara Rončević koja će napraviti predavanje, znači na temu pružanja usluga i upućavanje radnika na privremeni rad u Austriji. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Sorić, kako ste? Ide, evo recimo da je dobro, očekujemo da krenemo konačno raditi, znači da počinje i turistička sezona, znate svi da mi dosta Da. ovisimo o turizmu. Nadam se da će i vaših kolega dosta imati mogućnost i posjetiti Istarsku županiju. Evo, ja bih se prije početka webinara želio zahvaliti na organizaciju webinara Savezu slovenskih društava u Hrvatskoj, zatim Slovenskoj gospodarskoj zvezi iz Celovca i vama osobno Vesna koja ste uložili puno truda i naravno odvjetničkom uredu Grilskog Škof i Tamari koja će održati današnji webinar. Pozdravljam sve i sudionike i vas u ime Obrtničke komore Istarske županije i evo želim uspješan rad i svima, nadam se da će nas i preko Facebooka pratiti možda veći broj sudionika. Hvala vam. Odlično, prije nego počinjemo, samo ću ja ću reći da Tamara će održivjeti, Tamara će biti jedina koja će pričat i nekako smo se dogovorili da sve pitanja koje imate da nam šaljete na e-mail koji ću staviti u chat nakon početka. Tako da Tamara, izvoli. Hvala. Dobar dan. Poštovane dame i gospodo, Republika Austrija je vrlo zanimljivo tržište za mnoga hrvatska poduzeća i njihove radnike, posebno zbog blizine. Sa 1. srpnjom 2020. godine počelo je novo razdoblje jer za Hrvatsku završio je prijelazni rok i ne postoje više nikakva ograničenja. Od 1. srpnja 2020. godine mogu hrvatski državljani bez radne dozvole biti zaposleni u Republici Austriji i hrvatska poduzeća također oficijalno i neograničeno mogu nuditi svoje usluge u svim područjima. Uz to možete upućivati svoje radnike u Austriju. Do 30. lipnja 2020. godine bilo je ograničenja posebno u interesantnim sektorima, prije svega u građevinskom i njemu srodnim sektorima, kao i drugim osjetljivim djelatnostima. Kako to konkretno izgleda i na što se sve treba obratiti pažnja? Najprije treba provjeriti da li se radi o slučaju slobode pružanja usluga. O tome se radi kada neko poduzeće iz Austrije, na primjer, provodi konkretan ugovor, na primjer, izvođenjem grubih građevinskih radova, neke kuće sa postavkom elektroinstalacija, ugrađivanjem prozora u konkretnom objektu, instalacijom proizvodne linije i tako dalje, te nakon završetka radova ponovo se vraća u Hrvatsku i u Hrvatskoj provodi naloge. U tom slučaju u Austriji se ne mora osnovati poduzeće i radnici ne moraju biti zaposleni u Austriji. Situacija je komplicirana i to je češći slučaj da su radnici zaposleni kod hrvatskog poduzeća, no da stalno rade za austrijskog naručitelja. To može biti austrijsko poduzeće ili više austrijskih poduzeća ili različite austrijske privatne osobe. U tom slučaju radnici su samo pro forma zaposleni u Hrvatskoj, de facto su stalno i neprekidno djelatni u Austriji. U takvom slučaju se ne radi o slobodi pružanja usluga, nego o slobodi podružnice i hrvatsko poduzeće bi u Austriji moralo osnovati firmu te zapošljavati radnike u Austriji. Iz prakse znamo da osnivanje poduzeća u Austriji i stalno zapošljavanje radnika u Austriji nije uvijek poželjno, jer djelatnost u Austriji sa poduzeća iz gospodarskog gledišta postaje nemoguće, odnosno neatraktivno. Bacimo sada pogled na slobodu pružanja usluga i austrijske postupke. Hrvatska poduzeća koja u Austriji nude pružanje usluga najprije kod nadležnog saveznog ministarstva za digitalizaciju i poslovni nastan
moraju podnijeti prijavu za pružanje usluga ako djelatnost koja će se obavljati u Austriji pripada reglementiranim djelatnostima. Pod reglementirane djelatnosti u Austriji spadaju sve djelatnosti koje su navedene pod paragrafom 94 Austrijskog zakona o obrtu. Pod tu spadaju, na primjer, radovi građevinarstva i njemu srodni sektori i djelatnosti, elektroinstalacije, metalna tehnika, djelatnost stolarskog zanata, radovi zavarivanja, radovi postavljanja podova, suhogradnja, poslovi soboslikara itd. Prijava pružanja usluga u Austriji može biti podnesena a. odmah, ako je djelatnost u Hrvatskoj također reglementirana, ili b. ako je djelatnost u Hrvatskoj bila obavljena najmanje jednu godinu prije podnošenja prijave u Austriji i ukoliko djelatnost nije reglementirana u Hrvatskoj. Prijava pružanja usluga važi jednu godinu i svakih 12 mjeseci mora biti obnovljena. Kako izgleda postupak i koju dokumentaciju treba priložiti kod prijave pružanja usluga? Ispunjeni zadani formula, izvadak iz sudskog registra, EU potvrda, kopija osobne iskaznice ili putovnice zakonskog zastupnika, potvrda o kvalifikaciji zakonskog zastupnika, kod građevina, potvrda o sklopljenom osiguranju od poslovne odgovornosti, može i na engleskom, kod svote osiguranja za 1 milijun eura, svaki slučaj štete ili 3 milijuna eura godišnje. Ova dokumentacija mora prevedena biti poslana na Savezno ministarstvo za digitalizaciju i poslovni nastan u Beču. Ovjereni prijevod nije potreban. Postupak traje otprilike 2 tjedna ako je sva dokumentacija poslana u cjelovitosti. Prijava pružanja usluga mora svake godine biti obnavljena. Prijavljene moraju biti sve djelatnosti koje hrvatsko poduzeće želi obavljati u Austriji. Ako poduzeće ustanovi da bi želio obavljati poslove u područjima koja nisu registrirana, onda te djelatnosti moraju biti naknadno registrirane. EU potvrdu ćete dobiti kod Hrvatske gospodarske komore. Ovako izgleda formular koji treba biti ispunjen. Sljedeći podaci moraju biti navedeni: firma, adresa, ime direktora, prije svega koju djelatnost vaše poduzeće u Austriji želi obavljati i to tako kako je propisano Austrijskim zakonom o obrtu. Prijava pružanja usluga se može također podnijeti i elektroničkim putem. Kao što sam već rekla, prijavi pružanja usluga mora biti priložena EU potvrda. To je najvažniji dokument. EU potvrdu izdaje Hrvatska gospodarska komora. Kontakt sam vam također navela. Drugo područje postupka se tiče radnika, jer se radovi ne obavljaju sami od sebe, nego ih konkretno i fizički izvršavaju radnici. U tom slučaju govorimo o upućivanju i potrebno je provesti prijavu Središnjem uredu za koordinaciju radnika. Bosansko-hercegovački, srbijanski, crnogorski te radnici iz drugih država, na primjer iz Ukrajine ili Rusije, mogu biti upućeni ako su zakonski zaposleni u Hrvatskoj, to znači ako posjeduju potrebne dozvole u Hrvatskoj. Državljani Europske unije mogu također biti upućeni u Austriji. Šta je razlika između upućivanja i ustupanja radnika? Kod upućivanja se provodi konkretan projekt u Austriji. Hrvatsko poduzeće ima ugovor za konkretan posao, to znači popločavanje vrta i okućnice ili farbanje kuće. Hrvatsko poduzeće jamči za moguće greške i nedostatke, samo snosi odgovornost za izvedbu konkretnog projekta. Kod ustupanja radne snage, pojednostavljeno rečeno, radi se o tome da hrvatsko poduzeće daje ruke na raspolaganje. Materijal dostavlja naručitelj, hrvatsko poduzeće ne jamči za nedostatke, hrvatski radnici su uključeni u firmu naručitelja i naručitelju moraju prijaviti odmor i bolovanje. Još jedna razlika je u temu
o tome da u slučaju ustupanja radne snage radnici već od prvog dana djelatnosti u Austriju imaju obvezu poreza na dohodak, za dohodak. To vodi do toga da radnici moraju platiti porez na dohodak u Austriji i još dodatno porez na dohodak u Hrvatskoj. Da bi se osigurala austrijska porezna uprava kao jamstvo, uzima 25% od iznosa računa i od austrijskog naručitelja zahtjeva navedeni iznos ako se ne izabere mogućnost regularnog oporezivanja radnika. U praksi austrijski naručitelj plaća zahtjevani iznos od austrijskog ureda porezne uprave i taj iznos oduzima od otvorenog podraživanja hrvatskog izvođača. Razlog leži u tome da austrijska poduzeća ne žele poteškoće sa austrijskom poreznom upravom. Mora se ipak reći da je jednom pravniku teško prosuditi da li se radi o ustupanju radnika ili o ugovoru o djelu. Za koje područje važi austrijsko zakonodavstvo i postoje li iznimke? Zakon LSDBG, odnosno Zakon o suzbijanju dumping plaća i socijalnog dumpinga, važi gotovo za sva područja. Također za krčenje šume, prijevoz osoba i dobara itd. Iznimke su samo poslovni razgovori bez ugovaranja daljnjih usluga, učešće na seminarima i predavanjima bez ugovaranja daljnjih usluga, učešće na sajmovima izuzev montažnih radova i radova raspremanja, sudjelovanje na konferencijama, kulturne manifestacije u okvirima turneje kad manifestacija u Austriji ima samo podređeni značaj, mobilni radnici u prijevozu, prijevoz osoba i prijevoz dobara, to jest prijevoz robe, rukovoditelj sa mjesečnim primanjem većim od 6.075 eura, upućivanje u okvirima međunarodnog školovanja i usavršavanja, upućivanje u koncern do 2 mjeseca u svrhu razvoja, školovanja, projektiranja, to jest planiranja i razmjene iskustava. Dakle, ako vaši suradnici putuju u Austriju dogovoriti nalog, ništa nije potrebno. Ništa također nije potrebno kad na štandu na sajmu u Gracu prezentirate vaše poduzeće i vaše proizvode. Međutim, radnici koji postavljaju i rastavljaju štand moraju biti prijavljeni. O mobilnim radnicima sam pripremila posebnu foliju, o tome ću kasnije reći nešto više. Kako i kada mora uslijediti prijava radnika kod Središnjeg koordinacijskog ureda kod Ministarstva financija ZKO? Prijava se za svaki projekt mora podnijeti zasebno prije početka radova u Austriji. Ako bi radnik trebao početi obavljati radove u 8 sati, prijava bi morala uslijediti najkasnije u 7 sati i 59 minuta. Ja ipak preporučujem prijaviti radnike najmanje jedan dan prije početka radova. Prijavljivanje se podnosi elektroničkim putem kod Središnjeg koordinacijskog ureda. Prijave na pričuvu, to jest sažete, grupne prijave nisu dozvoljene. Izuzeci su kod usluga kao što su interna upućivanja koncerna, za do 3 mjeseca može biti dopuštena okvirna prijava. Kod višestrukog angažiranja jednog radnika koji je upućen za obavljanje više istovrsnih ugovora i čije obavljanje slijedi u užoj mjesnoj i vremenskoj ovisnosti. Navešću vam primjer okvirne prijave. Vaš radnik bi trebao u određenom vremenskom periodu od najduže 3 mjeseca više puta ići, to jest biti upućen u Austriji, istom naručitelju i tamo obavljati određene poslove, na primjer podešavanja na nekoj napravi. Nije potrebno da je vaš radnik stalno u Austriji. Radovi traju obično par sati, tada se radnik opet vraća u Hrvatsku. Primjer, kod naručitelja na više gradilišta koja se sva nalaze u jednom te istom gradu, recimo Gracu, morate istovremeno izvesti radove. Vaši radnici rade 2 sata ujutru u Keplerstrasse, tada 5 sati na Jakomini placu i na kraju 1 sat na kolodvoru. U tom slučaju možete predati zajedničku prijavu za sva 3 projekta. Prijava mora uslijediti elektroničkim putem.
Postoji obaveza prijave izmanje kod radnika, kao na primjer otkazi, privremena okončanja projekta, ako ste projekt prijavili do 30. ožujka, a radove ste okončali već 20. ožujka, obavezni ste prijaviti izmjenu. To također važi ako vaš radnik nije bio upućen, ako ste namjerovali da Ante radi u Austriji, a Ante je bio na nekom drugom projektu i nije došao u Austriju. Antu morate odjaviti. Naša preporuka vam je da kod prijave uvijek navedete kontakt osobu kod koje će se nalaziti dokumentacija u slučaju kontrole. To također može biti austrijski odvjetnik ili porezni savjetnik. To vam preporučujemo iz praktičnih razloga. Događa se da radnici kod kuće zaborave dokumentaciju ili promijene auto i dokumenti ostane u drugom autu. To u slučaju kontrole ne predstavlja nikakav razlog opravdanja i zašto ko se kažnjava. Isto tako vam preporučujemo da odgovornu osobu navedete kod Središnje koordinacijskog ureda kod Ministarstva financija ZKU. To je prije svega potrebno onda kada poduzeće ima više direktora i kada ne želite riskirati da svi direktori budu kažnjeni za iste delikte. Ako bi poduzeće imalo samo jednog direktora, protiv njega bi bila izrečena kazna od, na primjer, 10.000 eura. Ali ako poduzeće ima dva direktora, a nije navedena niti jedna odgovorna osoba, protiv svakog direktora bi bila izrečena kazna od 10.000 eura. Time ukupno 20.000 eura. Prijava odgovorne osobe slijedi elektroničkim putem. Ovako izgleda taj formular. Postoje, kao što sam već rekla, posebni obrasci za normalna upućivanja, ZKU3, prepuštanja radne snage, ZKU4, i za područje transporta, ZKU3T, o tome nešto više kasnije. Radnici na mjestu rada moraju obvezno imati sljedeća dokumenta. Znamo naravno da ovi dokumenti sadrže takozvane osjetljive podatke i da nije poželjno da svi radnici imaju uvid u kompletnu dokumentaciju. Iz tog razloga moguće je na mjestu rada dokumente također imati elektroničkim putem spremne ili ih ipak ostaviti kod austrijskog odvjetnika ili poreznog savjetnika vašeg izbora. U slučaju kontrole, odabrani poreski savjetnik ili odvjetnik prosljeđuje dokumentaciju kontroloru. Pribavljanje A1 potvrde. Izdaje Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje pod uvjetom da upućivanje ne traje duže od 24 mjeseca od 1. kolovoza 2020. godine, maksimalno 12 mjeseci. Osoba nije upućena da zamijeni drugu upućenu osobu, da se na osobu primjenjivalo zakonodavstvo te države članice najmanje jedan mjesec neposredno prije upućivanja. Poslodavac redovno obavlja svoju djelatnost u toj državi članici, postoji neposredna veza radnika sa poslodavateljem za vrijeme trajanja upućivanja. Sada još par riječi o dokumentaciji o plaćama. Radnici moraju voditi evidenciju o radnom vremenu direktno na mjestu rada. Ujutru kad počnu sa radovima moraju evidentirati vrijeme kad su počeli, točno vrijeme kad su pravili podnevnu pauzu, koliko je dugo trajala i kad su navečer okončali radove. Jedan problem predstavljaju također i svjedodžbe. Poznato je da nemaju svi radnici svjedodžbe o završenoj stručnoj izobrazbi. To prije svega važi za pomoćne radnike bez stručne izobrazbe. U takvim se slučajevima preporučuje imati životopis radnika pri ruci na mjestu rada i također dopunski još izjava radnika da nema završenu stručnu izobrazbu. Dokumentacija za svrstavanje radnika u kolektivni ugovor je važna za klasifikaciju radnika. Nije dozvoljeno da radnik, na primjer, bude plaćen kao pomoćni radnik, a da se činjenično radi o kvalificiranom stručnom radniku koji ima završenu stručnu izobrazbu. Dodatno bih vam još željela skrenuti pozornost na jednu specifičnost kolektivnog ugovora u građevinarstvu. Naime, kolektivni ugovor predviđa da je za plaćanje radnika mjerodavna činjenično izvršena djelatnost.
Dakle, ako je pomoćni radnik obavio radove koje uopćeno izvršava kvalificirani stručni radnik, na primjer postavljanje zida, pomoćni radnik će morati biti isplaćen kao kvalificirani stručni radnik, a ne kao pomoćni radnik. Ovako izgleda A1 obrazac. Koja prava ima radnik? Plaća kolektivni ugovor. Upućenom radniku pripada naknada prema primjenjivom austrijskom kolektivnom ugovoru i prema prikladnoj klasifikaciji u odgovarajući platni razred. Međutim, to je vrlo teško jer u Austriji postoji preko 800 kolektivnih ugovora i treba izabrati pravi. Na jednu te istu djelatnost mogu se primjenjivati različiti kolektivni ugovori. Daću vam nekoliko primjera. U slučaju montaže prozora. Ako se radi o drvenim prozorima, primjenjuje se kolektivni ugovor stolarskog obrta. Ako se radi o metalnim prozorima, primjenjuje se kolektivni ugovor iz metalskog obrta. Ako se pak radi o PVC prozorima, primjenjuje se kolektivni ugovor obrtničkih usluga. Postavljanje skela može se svrstati u kolektivni ugovor za građevinarstvo, ali i u kolektivni ugovor za pomoćne građevinske djelatnosti. Postavljanje podnih keramičkih pločica može se svrstati u kolektivni ugovor za tesarski obrt, kolektivni ugovor za fotobolagački obrt ili kolektivni ugovor obrta za preradu drva i plastika. Kratak sažetak naći ćete na internetskoj stranici www.encendeplatform.at. Jedan dio kolektivnih ugovora se mijenja 1. siječnja, drugi dio, kao na primjer u građevinskom i njemu srodnim sektorima, 1. svibnja. Molim vas da uvijek provjerite kolektivni ugovor da li se radi o pravu. I mala odstupanja od, na primjer, 50 centi mogu predstavljati značajnu prenisku nadoknadu od propisane tarife prema kolektivnom ugovoru i kao posljedice imati visoke kazne. Radnici trenutačno imaju pravo na pristojnu osnovnu plaću prema kolektivnom ugovoru. Od 1.8.2020. godine upućeni radnici imat će pravo na istu plaću usporedivo kao austrijski radnici za isti rad. Plaća. U slučaju kontrola trenutačno se uspoređuju samo osnovne plaće. Ne uzimaju se u obzir u Hrvatskoj pripadajući troškove prehrane i prevoza na posao i sa posla. Od 1.8.2020. važi načelo. Ista naknada za isti rad na istom radnom mjestu. To znači da upućeni radnici također prema odgovarajućem austrijskom kolektivnom ugovoru imaju pravo na dodatke, premije, odštetu za loše vrijeme, troškove smještaja i prehrane itd. Godišnji odmor. Upućeni radnici imaju pravo na godišnji odmor prema austrijskim zakonima. Minimalni godišnji odmor u Austriji iznosi 25 dana. Ovo je posebno važno za građevinske radnike sa obzirom na to da za njihove plaće za vrijeme godišnjeg odmora ne skrbi naručitelj, nego fond za isplatu naknada za godišnji odmor i otpremnina građevinskim radnicima, BUAK. O tome nešto kasnije. Upućeni radnici prema tome imaju pravo na alikvotni dio godišnjeg odmora prema austrijskom pravu. Alikvotni dio božićnice i naknade za godišnji odmor 13. i 14. plaća. U Austriji se isplaćuje 14 plaća godišnje. Alikvotna dio božićnice i naknade za godišnji odmor 13. i 14. plaća moraju se obračunati proporcionalno mjesečnoj zaradi. Ako radnik u Austriji radi jedan tjedan, to znači na primjer 40 sati, pripadaju mu alikvotni dio božićnice i naknade za godišnji odmor za 40 sati. Moram vam skrenuti pozornost da kolektivni ugovor za građevinski i njemu srodne sektore i djelatnosti predviđaju zasebne obračunske formule za obračun u građevinskom sektoru. Formula je komplicirana i moja vam je preporuka da konkretan obračun prepustite austrijskom poreskom savjetniku. Radno vrijeme.
Normalno radno vrijeme u Austriji iznosi 40 sati tjedno. Tjedno radno vrijeme za svaku struku je regulirano kolektivnom ugovoru. U građevinarstvu je to 39 sati tjedno. Razlika između 39 i 40 sati je veći opseg rada, dodatni rad. Za taj veći opseg rada postoje dodaci koje predviđa kolektivni ugovor. Osim toga, postoji i prekovremeni sati. Za prekovremeni rad važi da se osnovna naknada uveća i dodatno još povisi za dodatak za prekovremeni rad. Time postaje prekovremeni rad vrlo skup. Naprimjer, plaća po kolektivnom ugovoru plus 20% jednako povećanoj plaći po kolektivnom ugovoru plus dodatak od 50% za prekovremeni rad. Također postoji mogućnost da se dogovori vremenski period izračunavanja, pri čemu u takvim slučajevima normu određuje dodatni kolektivni ugovor. U građevinarstvu, na primjer, mogu biti dogovoreni kratki i dugi tjedan, tako da radnici svakog drugog tjedna imaju slobodan petak. Također, zakon predviđa mogućnost rada u dekadama. U ovom slučaju obavljaju radnici u periodu od 10 dana radno vrijeme od 2 tjedna i imaju tada dulje slobodno. Poseban slučaj predstavlja upućivanja pripadnika trećih zemalja. Pripadnici trećih zemalja su, na primjer, državljani Bosne i Hercegovine, Srbije, Crnogore itd. To znači osobe koje nisu državljani države članice Europske unije. Oni mogu biti upućeni u Austriji ako su u Hrvatskoj zakonito zaposleni, to jest ako u Republici Hrvatskoj imaju radnu i boravišnu dozvolu. Trenutačna praksa u Austriji je ta da pripadnici trećih zemalja mogu biti upućeni u Austriju, to znači ZKO 3 je moguć, ali ne mogu biti ustupljeni, to znači ZKO 4 nije moguć. Kako izgleda postupak? Pripadnici trećih zemalja moraju isto tako biti prijavljeni kod Središnjeg koordinacijskog ureda ZKO. Prijava se tada dalje prosljeđuje Zavodu za zapošljavanje, AMS-u. Zavod za zapošljavanje od hrvatskog poslodavca zahtjeva da priloži dodatnu dokumentaciju. U tu dodatnu dokumentaciju spadaju A1 potvrda, hrvatski ugovor o radu, aneks ugovora o radu, hrvatska radna dozvola, hrvatska boravišna dozvola itd. Dodatno mora biti priložen ugovor između hrvatskog izvođača i austrijskog naručitelja. Na temelju tog ugovora Zavod za zapošljavanje tada prosuđuje da li se radi o ugovoru o djelu ili odobrava upućivanje ili zabranjuje ako se radi o ustupanju radne snage i time ZKO 4 prijavi. Dokumentacija koja mora biti na mjestu rada u Austriji i koja također mora biti priložena u postupku pred Zavodom za zapošljavanje navedena je portfolijom obvezna dokumentacija. U Republici Austriji posebnost predstavlja zakon o isplati naknada za godišnji odmor i otpremnina građevinskim radnicima, BUAG. Navedeni zakon regulira da za radnike u građevinskom i njemu srodnim sektorima i djelatnostima za svaki dan djelatnosti radnika u Austriji mora biti isplaćen određeni iznos Fondu za isplatu naknada za godišnji odmor i otpremnina građevinskim radnicima, BUAG. Taj iznos je između 36 i 40 euro po danu i radniku. To je važno za kalkulaciju. Ukoliko doprinosi nisu plaćeni, Zavod za građevinske radnike godišnje odmore i otpremnine podnosi tužbu protiv poduzeća i presuda će biti provedena također i u Hrvatskoj. Iz Zavoda za građevinske radnike godišnje odmore i otpremnine radnici dobiju naknadu za vrijeme godišnjeg odmora i alikvotni dio regresa za godišnji odmor. Fond za isplatu naknada za godišnji odmor i otpremnina građevinskim radnicima isplaćuje isključivo radnike. Nije moguće da BUAG doznačuje plaćanje poduzećima. 15 dana nakon isteka mjeseca u kojem je radnik u Austriji upućen, mora poduzeće saopćiti fondu BUAG dane za koje su radnici upućeni u Austriju.
Za mjesec ožujak moraju dani biti prijavljeni do 15. travnja. Nakon toga pravi PUAK obračun i propisuje doprinose koje tada treba uplatiti. PUAK također dobiva automatski ZKU prijavu. Djelatnosti koje pripadaju pod PUAK zakon su građevinarstvo, obrt za završne građevinske djelatnosti, krovopokrivački obrt, klesarstvo, obrt za popločavanje kamenom, keramičarski obrt, tesarski obrt, suhogradnja, polaganje estriha, fasaderski obrt, izolatorski obrt, parketarski obrt. Web stranica BUAK fonda glasi www.buak.at. Za podizvođače također važi da moraju podnijeti prijavu pružanja usluga i prijaviti radnike Središnjem koordinacijskom uredu. Posebna poteškoća sastoji se u tome da austrijske nadležne ustanove u slučaju podizvođača radnike tumače kao ustupanje radne snage i nakon toga tvrde da je došlo do pogrešne prijave. Također postoji situacija da više samostalnih poduzetnika kao podizvođači radi za neko poduzeće. Ukoliko radovi za svakog samostalnog poduzetnika nisu jasno definirani i ograničeni, može doći do toga da austrijske nadležne ustanove polaze od skrivenog radnog odnosa i posljedično tome dolazi do primjene svih odredbe o minimalnoj plaći, prijavi radnika itd. Navešću vam jedan primjer. Jedno poduzeće je postavljalo pozornice za održavanje glazbenih koncerta. Pri tome su bili potrebne montaže u visini, montiranje reflektora i rasvjete u visini. Za to su bila potrebna posebna znanja. Iznad svega radnici su morali biti sposobni da rade u visini i nisu smjeli biti osjetljivi na vrtoglavicu. Jedna osoba upravo u tome je vidjela svoju tržišnu šansu. Radilo se o alpinistu i električaru koji se bavi isključivo elektromontažnim radovima u visini. Navedena osoba nije bila ovisna od jednog naručitelja, imala je različite naručitelje. Ipak, unatoč tome, austrijske nadležne ustanove su tvrdile da se suštinski radi o radniku sa posljedicom da također i za tu osobu važe sve odredbe o minimalnoj plaći i odgovarajućim kaznama. Vezano sa podizvođače, želja bih još ukazati na problematiku samostalnih poduzetnika. Samostalni poduzetnici ne važe kao radnici, nego kao poduzeća. Samostalni poduzetnici moraju podnijeti prijavu pružanja usluga ministarstvu samo kada obavljaju djelatnost u Austriji, koja je reglementirana kao, na primjer, građevinarstvo, metalna gradnja, suhogradnja, soposlikarstvo, elektroinstalacije itd. Odredbe o prijavi Središnjem koordinacijskom uredu, odredbe o primjenjivom kolektivnom ugovoru, odredbe o minimalnoj plaći koju treba isplatiti kao i odredbe o obvezi držanja, dostupne dokumentacije o plaćama za samostalno poduzeće ne važe jer se ne radi o radnicima. Važno je obratiti pozornost na činjenicu da austrijske nadležne ustanove pitanje da li je netko samostalni poduzetnik ili radnik prosuđuju zadržanju, a ne na temelju formalnih kriterija. To konkretno znači da nije bitno da li je poduzeće registrirano u sudskom registru ili nije. O radniku odnosno se radi onda kad je radnik gospodarski ovisan kod naručitelja, kada je uključen u poduzeće naručitelja, to znači kada naručitelju javlja, kad ide na odmor i tako dalje, kada od naručitelja dobija naloge koje radove i kada treba izvršiti. Ukoliko se radi o radnom odnosu, važe odredbe o minimalnoj plaći, prijavi Središnjem koordinacijskom uredu, ZKU i tako dalje, ako se ne radi o radnom odnosu, navedene odredbe ne važe. Sada par riječi o području prijevoza. Za područje prijevoza nije potrebna prijava pružanja usluga. Odredbe o prijavi radnika važe također i za prijevoznički obrt ukoliko je zaposlen vozač. Pri tome treba primjenjivati obrazac ZKO 3T.
Prijavite se isto tako moraju kabotažne vožnje, dostava robe u Austriju i prijevoz iz Austrije. Prijaviti se također mora i prijevoz osoba. Prijave treba provesti kako za tekuće stalne, tako i za povremene prometne vožnje. U slučaju prijevozničkog obrta važe također odredbe o minimalnoj plaći, godišnjem odmoru, radnom vremenu, dokumentaciji o plaćama itd. Dokumentacija o plaćama mora se nalaziti kod vozača u elektroničkim ili papirnatom obliku i to od trenutka prelaska granice. Što se tiče primjenjivog kolektivnog ugovora, takav jedan postoji za prijevozničke djelatnosti. Visina minimalne plaće je ovisna od toga koji kamion vozač vozi, radi se o tegljaču, kamionu za 5 osobina itd. Vezano sa prijevozničkim obrtom želio bih vam obratiti pažnju na presudu Europskog vrhovnog suda u predmetu Dobersberga. Radi se o novljoj presudi. Sud Europske unije je u ovom predmetu trebao donijeti odluku da li plaća prema austrijskom kolektivnom ugovoru važi također i za zaposlenike jednog mađarskog poduzeća koji su u austrijskim vlakovima zaduženi za opskrbljivanje putnika hranom i pićem, boat service. Konkretno, radilo se o tome da je Austrijska savezna željeznica navedene usluge ugovorom izdvojila za mađarsko poduzeće. Radnici su bili zaposleni u Mađarskoj, radili su u austrijskim vlakovima na putu kroz Austriju. Sud Europske unije je potvrdio da u ovom slučaju austrijske odredbe o minimalnim plaćama ne važe. Ovo je primjer obrasca ZKO 3T. Kako vam je već vjerovatno od vaših kolega poznato, u Austriji su kontrole vrlo stroge, a kazne vrlo visoke. Došlo je do toga da je činjenično stanje podijeljeno u različite delikte i da su kazne bile izricane po radniku. Tako su kroz formalizme bile izrečene kazne u milijunskim iznosima. Izuzetak nisu bile ni kazne od više 100.000 eura. To se bito promijenilo presudom Maksimović Europskog suda, presudi u kojoj ste vjerovatno čuli i u kojoj je naš ured zastupao gospodina Maksimovića. O čemu se konkretno radilo u ovom postupku? Hrvatsko poduzeće Maksimović dobilo je u Austriji nalog za gradnju visoke peći. Vrijednost naloga bila je 1,5 milijun eura. Da bi uspješno proveli izvođenje, radova hrvatsko poduzeće je u Austriju uputilo 217 radnika. Naručitelj naloga bilo je veliko austrijsko poduzeće. Radnici su bili prijavljeni Središnjem koordinacijskom uredu Ministarstva za financije ZKO 3, tada dolazi do kontrole i austrijske nadležne ustanove su tvrdile da se radi o ustupanju radne snage i da je time bila obvezna ZKO 4 prijava, do koje nije došlo jer je bila napravljena ZKO 3 prijava. Dodatno je došlo do prigovora da priložena dokumentacija nije bila kompletna. Istina je da je nekoliko dokumenta nedostajalo, ti nedostajući dokumenti bili su dostavljeni inspektorima 2 sata kasnije. Unatoč tome, kazne su bile izrečene i to osobno direktoru hrvatskog poduzeća. Kazna je iznosila 3,5 milijuna eura. U tijeku postupka je Upravni sud u Grazu pokrenuo postupak pred Europskim sudom te istom postavio pitanje jesu li austrijske kaznene odredbe u redu. Sud Europske unije je jasno priopćio da austrijske kaznene odredbe Zakona o suzbijanju dampinga plaća i socijalnog dampinga proturječe europskom pravu jer su nerazmjerne. Šta je posljedica ove presude Europskog suda u Luksemburgu? Kazne nisu više smjele biti izricane jer su protivne europskom pravu. Morao je biti donesen novi zakon. Vrhovni upravni sud Republike Austrije je također slijedio odluku Europskog suda i odredio je kriterije za izricanje kazne koje prema mom mišljenju ne odgovaraju presudu Maksimović. Upitno je kako će se cijela situacija dalje razvijati. Ono što je našem odvjetničkom uredu u svakom slučaju uspjelo je činjenica da su sada
kazne znatno niže. Prije presude Maksimoviću za slične prekršaje poput ovog predmeta normalne bile kazne od više stotinu tisuća eura, sada su ti kazne maksimalno 100.000 eura. Vezano za kontrole i kazne, želio bih ukazati na još jednu drugu presudu Europskog suda u predmetu Čepelnik. Presuda Čepelnik je bila prva presuda za kojom je sud Europske unije osudio austrijski diskriminirajući stav i zakone prema poduzećima iz drugih država članica Europske unije. Naš odvjetnički ured je u ovom predmetu zastupao poduzeće Čepelnik. O čemu se konkretno radilo u predmetu Čepelnik? Austrijski zakon o suzbijanju dampinga plaća i socijalnog dampinga je predviđao da austrijski naručitelj austrijskim nadležnim ustanovama kao jamstvo treba platiti naknadu za obavljeni rad. Ukoliko bi došlo do kontrole i ukoliko bi postojala sumnja da je došlo do prekršaja. Međutim, uvijek se sumnja da se radi o prekršaju. Jamstvo je stoga moralo biti plaćeno jer su naručitelji središta svojih poduzeća imali u drugim državama članicama Europske unije. Možete sebi predstaviti da je ova mjera bila vrlo učinkovita i da je dovela do toga da niti jedan austrijski naručitelj više nije dao nalog nekom poduzeću iz neke druge države članice Europske unije. U konačnici je to značilo da je naručitelj morao platiti naknadu za obavljeni rad, a rad s druge strane možda nikako ne bi bio obavljen jer bi izvođač odbio završetak radova zato što nikada ne bi dobio naknadu za obavljeni rad. Sud Europske unije je u ovu praksu ocijenio protivnom europskom pravu. Za kraj još par riječi o jednom temi koja se događa također u Austriji i koja je također važna. Što naime ako austrijski naručitelj ne plati? Da ne bi došlo do problema kod plaćanja, važno je da se već u fazi sklapanja, to jest zaključivanja ugovora, izabere pravi poslovni partner i provjeri njegov bonitet. U Austriji ne postoji FINA. Informacije o bonitetu nekog poduzeća mogu se pribaviti kod organizacije za zaštitu vjerovnika. Te informacije nisu besplatne i koštaju određeni novčani iznos. Također je potrebno točno dokumentirati tijek projekta. U praksi naime vidimo da tijek projekta često nije dobro dokumentiran i to onda u sudskim postupcima dovodi do toga da tužitelj ne mogu dokazati koji radovi su bili izvedeni. Kao su bili izvedeni, da li su bili potrebni dodatni radovi, da li i zbog čega je došlo do promjena plana itd. Iz tog razloga preporučujemo da se tijek projekta jako dobro dokumentira i pohrani. Kako izgleda postupak ako dužnik ne plati? U prvom koraku dužniku se šalje pismo opomene s kojim se zahtjeva da otvoreni iznos bude plaćen. Obično se daje rok plaćanja od 14 dana. Navedeni zahtjev, to jest pismo opomene, slijedi preko odvjetnika ili agencije za naplatu podraživanja. Ukoliko od strane dužnika nije uslijedila reakcija, slijedi drugi korak, a to je pokretanje sudskog postupka. Za novčana podraživanja do 75.000 eura pokreće se sudski postupak opomene. Austrijski sudski postupak opomene je usporediv sa hrvatskim ovršnim postupkom na temelju vjerodostojnih isprava. Protiv platnog naloga dužnik ima mogućnost žalbe, odnosno prigovora u roku 4 tjedna od primitka istog. Ukoliko dužnik podnese žalbu, to jest prigovor, pokreće se sudski postupak, pišu se pripremni podnesci, prilažu se dokazi, sud u danom slučaju daje nalog sudskim vještacima itd. dok se na kraju ne donese presuda. U svakom trenutku sudskog postupka može se zaključiti i izvan sudska nagodba. Ovdje je još jedan pregled troškova sudskog postupka. Kod vrijednosti spora od 70.000 eura, sudska pristojba iznosi 314 eura, troškovi tužbe iznose 238,70 eura. Kod vrijednosti spora od 20.000 eura, sudska pristojba iznosi
743 eura. Troškovi tužbe iznose 548,02 eura. Konačni troškovi zavise od toga koliko je podnesaka i koliko sudskih rasprava potrebno, da li su u postupku potrebni sudski vještaci i prevoditelji i u konačnici koliko vješto se vaš protivnik brani. Neovisno o tome, ako dužnik ne plaća, vjerovnik svoja podraživanja najvjerovatnije mora zahtijevati sudskim putem. Dobra vijest je da su sudski postupci u Austriji relativno brzi. Prvostupanjske presude donose se najkasnije u roku jedne godine. Na kraju možda još par riječi o našem uredu. Naš ured Grilsvog Škof postoji već 40 godina. Mi smo specijalizirani za cross-border, prekogranične djelatnosti i svim vrstama pravnih problema između Austrije i zemalja bivše Jugoslavije. Imamo urede u Klagenfurtu, Gracu, Beču i Ljubljani. Naši saradnici govore također hrvatski, inače govorimo također engleski ili njemački. A sad zahvaljujem na vašoj pažnji. Hvala. Hvala Tamara. Kako smo već na početku rekli, ako imate neko pitanje, molim šaljite nam ili na office@sgz.at ili na office@gvs3.at. Stavila sam je u chat, tako da ako ima neko pitanje, može se obratiti na nas. Tako da, hvala za sve. Gospodine Soriću, hvala i vama za tu mogućnost. Hvala. Evo, najljepša hvala prvenstveno Tamari i njenim kolegama iz odvjetničkog ureda. Hvala vama, Vesna, na organizaciji. Vjerujem da je bilo puno, puno korisnih informacija i naravno imamo sada i uporišnu točku kamo se javiti za savjete ukoliko naši članovi, naši obrtnici imaju potrebe za savjetom prije nego što, naglašavam, prije nego što krenu u Austriju, nekad krenu u Austriju. Hvala vam lijepa još jednom. Hvala svima, vidimo se i znači snimka je vidi se isti na Facebook stranici SGC-a, na vašoj stranici gospodine Sorić i na stranici Grilsvog Škof. Hvala svima i doviđenja. Pardon, imamo neke upite koliko vidim, ali su uputili preko četa. Ćemo mi to onako napraviti da sada to neće predugo trajati. Mi ćemo vam odgovoriti preko e-maila, tako da ćemo sad Tamari proslijediti to pitanje, pa ćete onda Tamara odgovoriti. Nadam se da vam je to ok. Hvala vam. Na svidenje. Hvala. Doviđenja. Na svidenje.